nastavku razgovora s Antonijom, sjetio sam se nečega o čemu smo pričali, pa ima sad već par mjeseci, kad si rekao da misliš uzeti pauzu malo od bodybuildinga, da ćeš vidjet kako ćeš se vratiti, u kojem svojstvu, kakvi su planovi, a opet evo čini se došao je lan natrag na natjecateljski bodybuilding. Godinu dana bez natjecanja. Dobro, sad već i malo više. Međutim, snovi se ne mogu rasprošiti tek tako. Snovi ostaju dok nekakva realna slika ne odagna mogućnost da se oni ostvare. Ja mislim da se moj snov još uvijek mogu ostvariti. Još uvijek sanjam da ću biti svjetski prvak. Još uvijek sanjam da bi možda mogao pobijediti Arnold Classicu. I to su ta dva natjecanja, zapravo i realno najjača dva natjecanja u amaterskoj konkurenciji koja mene malo škaklje. Još uvijek mi daju veliku motivaciju za trening i dijetu. Možda tu bude još poneko podcjenjivanje nekakvih protivnika i mojih prijatelja. Daju mi mali podstrek za treningom, za dobrom dijetom. I trebala mi je godinu dana. Trebala mi je godinu dana da vidim gdje sam. Ima sad već vremena od kad si ti rekao zapravo adio nekim domaćim natjecanjima i počeo se pripremati baš za ta koja si spomenuo. I do sad velika podrška na tom putu ti je bio i trener s kojim si surađivao, Mauro Sassi. Ovoga puta je priča malo drugačija, pa kako će izgledati ove pripreme? Dobro, sa Maurom imam lijepih uspomena, lijepih trenutaka. I puno sam naučio od njega. Međutim, kako on sad trenira zvijezde, a ja nisam zvijezda, ovog put sam ja trener i igrač. Ovog put sam ja sam svoj trener i ja mislim da se ja mogu dosta dobro pripremiti. A uz taj novi elan i to što si sam rekao da si u svojstvu trenera i igrača, kaže se u pravu da osoba koja je sam svoj odvjetnik ima budalu za klijenta. Pa, što znači to ćemo vidjeti tek na kraju. Što znači da, ne da ništa impliciram, nego misliš li da možeš biti objektivan u svakoj fazi priprema, jer često bodybuilderi kažu da ne manjka im toliko znanja za priprema, koliko objektivnosti u tim zadnjim fazama, kako izgledaju, šta treba napraviti, treba nešto drastično mijenjati. Kad je čovjek ta zadnja dva tjedna na nekakoj dijeti, malo nastaje i bezrazložna panika, malo se čovjek izgubi u svemu tome. Ja ću pokušati ostati miran, staložen. Imam ja uvijek svog badija da meni pomogne, da mi da dobar savjet. I hvala Bogu da je tako. I ja sam uvjeren da bi rezultat mogao biti na kraju čak i dobar. A što se tiče sad, mislim, samog treninga, imaš već, da kažem, nogometno strašno puno utakmica u nogama, a i dalje ima stvari koje treba napraviti, popraviti, naravno, koji svaki bodybuilder. Što bi ti identificirao sad osobno kao neke svoje slabe točke i što si napravio da ih eventualno popraviš? Evo vidiš, dogovorio sam ja sa mojim buddyjem Ciceroom da mi radimo jednom tjedno zajedno leđa, odnosno on meni pomaže da ja popravim ta svoja leđa. Na duplom bicepsu su poprilično loša. Glede konkurencije, naravno. I tu je, ja mislim, napravljen već jedan pomak. Kakva će slika zapravo biti, treba pričekati još nekih 8 tjedana. I ja se mogu samo nadati da će i taj moj trud i naš zajednički leđa training day pokazati se kao dobrima. Zadnji put kad si se natjecao bilo je to svjetsko prvenstvo koje je, pa evo, po mom nekom slobodnom sudu bilo najjače amatersko natjecanje te godine sigurno i ponovno je izrodilo Irance i dečke s Bliskog istoka kao nevjerojatnu silu amaterskom bodybuildingu. Nekad su to bili Rusi i naši
bliži Europljani, bilo je tu i tamo kojih iz Latinske Amerike, ali misliš li da su Iranci onako budućnost bodybuildinga zajedno sa svojom svitom iz tih krajeva? Pa gledaj sad, ja si utvaram da su oni pobjedivi, mada im se zapravo, ja jako divim. Oni imaju majstore u svakoj kategoriji. U svakoj kategoriji su sposobni napraviti veliku razliku nad drugima. Ali ne, na kraju ne pobjedu u svim kategorijama, ali u skoro svim pobjeđuju. I stvarno im se divim. I mogu nam svima biti uzori. Međutim, probat ćemo se uzeti u svoje kljuse malo. Budući da je to bilo dio između ostalog zadnje natjecanje koje si do sada odradio, misliš li da ti je to natjecanje dalo motivacije da se dalje natječeš ili je utjecalo možda kao udarac na cjelokupnu situaciju, odnosno na plasman i tako to? Možda udarac u stražnicu. Kažu, možda je to korak naprijed. A to sam sad htio reći. A to je ipak korak naprijed. To je ipak korak naprijed. Dalo mi jednu pozitivnu motivaciju. Pozitivnu motivaciju, bez obzira na nekakve realne probleme koji su me malo stisli tad, pa sam mijenio kategoriju i tako dalje, tu sam ja već u finalu na neki način. Međutim, ako ne prevarim samog sebe i svoju formu ove godine, moglo bi to biti puno bolje. Ja si utvaram da je to moguće. Hvala ti na vremenu.